Nogometaši Rijeka kupili su se prije početka priprema za drugi dio sezone, s nama je trener Simon Rožman. Simone, na početku, kako ste bilo dovoljno vremena za odmor, kako igrači dišu? Pa evo, ja sam super sretan kad vidim da oni dođu na smjeni, na prvi trening, znači da je bila pauza dovoljno duga, da su se malo odmorili, a po drugoj strani mislim dovoljno kratka, da kažem u smjeri, da očekivam da nismo zabirali sve što smo dobro radili. Mislim da smo se svi dobro odmorili, napunili baterije, da možemo ići dalje. Imamo jako kratke pripreme, par treninga, odmah idemo u tekmovalni ritam. Ja želim da bi bili svi zdravi, da se sad ovih 14 dana maksimalno fokusiramo na ono sve što je bilo dobro. Napravili smo analizu, ispravimo one stvari koje nisu bile na razini kako želimo. Tako da mislim da je došlo, što sam sad osjetio, jedna nova energija u tom pitanju. Puno još toga moramo ispraviti, puno toga se naučiti i pružati dobre predstave kao što smo na kraju ovog prošlog dijela. Kakav je plan za umak? Znači imamo sad 14 dana, to će biti praktički jedini mogući trening, jer onda kad krenemo u utakmice imamo praktički do kraja sezone, samo sreda, nedjelja, teško ćemo puno ispravljati u samoj igri, sigurno će patiti taj dio, ali po drugoj strani smo mladi, ću reći puni energije, želje po dokazivanju, želimo igrati svake 3 dana i to se nam sad dešava. Možda je prvi put u HNL-u da neka ekipa odigra toliko puno utakmica. Tako da će biti, mislim, stvarno zanimljivo. Ali što sam rekao, bitno mi je da su došli zdravi, nasmijani. Jako brzo ćemo vratiti fokus na ono što želimo raditi u igri. Tako da ja vjerujem da ćemo naći neku pravu atmosferu, pravu energiju, pravu sliku na terenu koja će nam dati rezultate da bi ostvarili sve cilje kluba. 3 utakmice imate pripremne u Umagu, što očekujete od tih utakmica? Prva utakmica s Dinamom u prvenstvu već 19. siječnja. Pa da, što sam rekao, ja odmah ću zahtijevati sve što smo već radili, tako da nije to nikakav početak ili da počinjemo sa nule, daleko od toga. Mi počinjemo sa onim danom gdje smo stali, igrači su toga svjesni, napravili su sve, imamo dobar monitoring, sve što smo od njih zahtijevali u onom, ću reći, prethodnom razdoblju. Energijski smo, ja mislim da smo se napunili, svi smo jako željni se još dalje dokazivati. Ja se nadam da će i situacija sa COVID-om i sa svim tim ići u smjeri da se šta prije vraćaju navijači, to bi nam puno značilo. I mislim da, što sam rekao već, moramo sve napraviti u ovoj, opet ću reći, sezoni koji neće biti normalna, kao uvijek su ispred nas neki novi izazovi, jer to niko još nije dao kroz da imaš u ovom drugom dijelu prvenstva. Ja se nadam 29 utakmica, što je, rekao sam već vašim kolegama novinarima, da ako Bayern ide u final Lige prvaka će imati toliko ko mi, tako da bit će puno, imamo dovoljno širok roster, svi igrači normalno će dobiti šansu. Ja se nadam da ćemo pružiti igre koje će donesti dobre rezultate. I na kraju, pred vama je prvenstvo Hrvatske, Kup Hrvatske, kako su nekakve želje? Ma ciljevi klubi su transparentni, uvijek znani, želimo biti u vrhu HNL-a. U kupu je uvijek tako da je jako mala utakmica do trofeja, naš predsjednik uvijek želi gledanje svih trofeja kao i svi mi, tako da je ovaj kup natjecanje uvijek, ću reći, bitno po tom pitanju da može sa malo utakmice doći do velikog uspjeha, tako da i tu i dalje isto afirmacija svih ovih mladih igrača u smjeri ako će se zadovoljimo s time što smo sad pružali, onda smo u velikom problemu. Znači, želit ću sigurno više, bolje, brže. Mislim da smo se već navikli jedan na drugoga, tako da tu nema nikakvih, znači ide kontinuitet treninga i svega kako je bilo. Mislim da smo isto u klubu dobro splanirali ovaj prelazni rok, da smo spremni na sve scenarije. Znate kakva je situacija u svijetu što se tiče novca, tako da jedna prodaja vjerojatno će biti i još koja će se sigurno desiti i to je naš cilj. Sigurno smo sretni jer to kaže put da smo dobri. A što sam rekao, spremni smo na sve scenarije, tako da ćemo onda raditi u hodu, tako da nikad nije sve idealno kako bi trener želio, ali to je tako, to prihvaćamo i što sam rekao, jedva čekamo da počinemo sa treningama, sa našim druženjem, da samo da bi bili na kraju sezone uspješni, da bi bili samo bolji i bolji. Puno hvala i sretno. Hvala.